Pozdrav svima, dobrošli na TikTok kanal, tiktak satovi kanal. Nekad me neko u komentarima pitao šta mislim o ovom Casio satu. Ja sam rekao da ga imam negdje, samo moram ga naći. Evo ga našao sam ga, malo je vremena prošlo, ali evo me. I ovaj Casio, sad ja ću vam pročitati koji je model, vidite gore u naslovu. Međutim, ovo je jedan entry level kasio koji ne košta puno para, ova je malo prodajna cijena ima na računu, piše 100 maraka ili nešto, možete će ga naći online je jeftinije, što znači da je to negdje 30-40 dolara onaj ako ga možete naći, ovo je Casio kutija plastičan, se čak. Ovo je odličan sat za pare, ali ima jednu manu. E, koja je mana, to ću vam sad reći. Prvo da vam pročitam ovaj koji je model? Znači ovo je Casio 5058 mu je Mašina A ovo je MTPVD01 Znači Casio MTPVD01 Baš je jedan lijep Casio, ja sam se ima ovih Casio jeftini puno satova, ali ovaj mi nekako Ima ovaj Kromirani bezel I na Orkiću i crne. Ima, mislim, plava verzija, ali mi se baš sviđa i ova i cifer i baš je čitljiv i prigodan i veliki ovi projevi 12.96 pravo zgodan sat na ruci ima samo jednu manu mana mu je da ovaj sat nije od čelika zato sam i rekao kromirani bezel zato što piše ovidite vidite ovo ćete uvijek lako skontat piše stainless stainless steel back Stainless steel back to znači samo da je ovaj pokopac od pozade od čelika, a ostatak sata je napravljen od mesingana, od, od mesinga i kromiranje. Tako da šta se dešava tim satovima nakon uh, svakodnevnog nošenja, nakon jednog godina dana, dvije godine dana, sad se počinje da goji, ovaj kromirani dio isto koji pozlata, počinje se goji i nazire se mesing ispod a narkica i čauča loše kvaliteti, a za ovu cijenu mislim da ne možete očekivati ništa bolje narkica iz presavijanog čelika malo iz veckava, ali veoma udobna na ruci za nositi i kopča je sve ta na klim i sve u suštini jedna odlična kupovina pogotovo online i sad je stvarno baš dobro izgleda, 50 metara vodotpornost, ima datum, ova mašina, unutra sve standardno, 40 mm, ja mislim da ovo, naći se, uvijek možete naći specifikacije, i pravo je sat, lijepo izgleda na ruci, ja se oduševio kad sam ga stavio na sjemi, ja volim sve satove, jeftine i skupe i one između i sve, a ovo je baš stvarno jedna odlična kupovina, eh, ako hoćete sad da vam nije samo stainless steel back da vam nije pozadina samo čelka da je čitava čelka, onda ćete morati malo više platiti i neki od najboljih Casio satova su Casio Edifice linija Casio Edifice linija vam je u rangu festine, fosila i ti ostali satova samo s tim što ja više volim Casio zato što je Casio pravi samo satove i oni su poznati od g shockova do a najbolji Casio su što se mene tiče g shockovi zato što su, imaju priču, koju priču i najviše school g shock možete naći u kolekcijama Od onih luksuznih kolekcija do entry level A, a ovo je jedan sat, očan, s tom jednom manom Ali kad se uzme u obzir koja mu je cijena, re, rekao sam malo prodaj na 100 maraka, negdje možete naći 80 A... Na internetu, na Amazonu, na Ebayu, na ovim ostalim strancama, 30-40 dolara, možda nekad možete naći jeftinije, a ja mislim da ljepšeg i boljeg sata od ovog nema i definitivno je puno bolji od Q&Q satova, što me često vi pitate kakš Q&Q satova, ja uvijek kažem, preporučujem kasiju.